Demografska slika Bosne i Hercegovine polako, ali sigurno postaje alarmantna. Natalitet je u prošloj godini pao za 3% u odnosu na 2009. Povećan je broj razvoda, a opao broj sklopljenih brakova. Stručnjaci smatraju da je smanjenje broja stanovnika posljedica modernog društva. A zbog modernog društva, veliki broj država neće dočekati sljedeći milenij. Prema pisanju lista The Economist, prva na listi država čije stanovništvo će izumreti prije kraja ovog milenija je Bosna i Hercegovina. Prema podacima Agencije za statistiku, prirodni priraštaj u Bosni i Hercegovini iz godine u godinu varira. U 2006. 2008. i 2010. godini prirodni priraštaj bio je pozitivan, a u 2007. i 2009. godini bio je negativan. Tijekom prošle godine u Federaciji BiH rođeno je 22.382 djece, dok je umrlo 20.482 osobe. U RS-u te godine rođeno je 10.147, a umrlo 13.517 osoba. Godinu ranije u Federaciji je rođeno 22.913 djece, a umrlih je bilo 20.022, dok je u RS-u rođeno 10.603 djece, a umrlo čak 13.755 osoba. Poredeći podatke za 2010. godinu sa 2009. godinom, vidljivo je znači da je broj živorođene djece smanjen za 2,96%, a broj umrlih lica uvećan je za 0,61%. Nastavi li se ovako, veliki broj država neće dočekati sljedeći mileni. Prema istraživanju The Economista, prva na listi država čije stanovništvo će izumrijeti prije kraja ovog milenija je Bosna i Hercegovina, a svi stanovnici naše zemlje izumrijeće za 500 do 600 godina. Ovako stanje u našoj zemlji objašnjava se demografskom tranzicijom. Žene više ne rađaju u onoj mjeri kao prije nekoliko decenija ili ranije, to jest prosječan broj djece po jednoj ženskoj osobi je znatno manji uslijed drugačijeg reproduktivnog obrasca i rasprostranjenog i dugotrajnog školovanja ženske populacije, što dovodi do kasnijeg sklapanja braka. Pridodamo li tome i problem rješavanja stambenog pitanja, nemogućnost zapošljavanja, iseljavanja i slično, jasno je zašto stanovništvo sve rjeđe ulazi u bračnu zajednicu, a broj razvoda raste. U usporedbi s 2009. godinom broj razvoda povećan je za čak 19,5%. Za poboljšanje demografske slike BiH bit će potreban duži vremenski period, ističu stručnjaci. Ekonomska time i egzistencijalna stabilnost povoljno bi utjecala na povećanje broja sklopljenih brakova, ali bi tome posebno doprinijela i državna financijska stimulacija. Ako bi se povećao broj sklopljenih brakova, povećale bi se i šanse da se rodi više djece.